Ovo su slike, fotografije, mislim. Zahvaljujem se na odgovoru, to su lijepe vijesti za one koji zaista pate zbog kroničnih rana i deficijensa. Lijepo ste saželi zapravo ukratko, ima toga puno više sve što radi se za pitanje zdravstvenog statusa hrvatskih branitelja, ali evo ja ću naputa iz ove govornice apeliram da se branitelji odazovu preventivnim pregledima, da je to za našu budućnost i naše nacije jako, jako dobro. Preventiva znači ne liječenje, odnosno sprječavanje nastanka teških posljedica. Evo, molim vas i vas koji imunitetno upozorite još jedan na hrvatske branitelje da taj odrasl bude još i veći. Naravno da me ovaj centar izvrsnosti veseli, zato što je to povezano onda i sa budućom reformom zdravstva, da se upravo govori o takvim centrima izvrsnosti koji će zajedno objediniti nove tehnologije na jednom mjestu, koje će dati znanje i kvalitetu rada i prostore u kojima će se takva stanja, kao što su ova, koja su specifična za jako osjetljivu populaciju, biti zapravo ona mjesta na kojima će se moći dobiti još kvalitetnije skrb nego što je danas. Hvala vam, ministre. Evo i ovo su sad četverci marke aerogrami koji su u knjizi, ovo su originali.